između 0 i 4 poslije podne u blagom padu, a na jugu jutarnja između 5 i 9, najviša dnevna između 11 i 16 stepeni. U Sarajevu oblačno sa kišom i susnježicom koja će preći u snijeg, temperatura zraka oko 2 stepena poslije podne u padu. Biometeorološka prognoza i dalje je nepovoljna. Povećana naoblaka praćena padavinama negativno će djelovati na osobe sa psihosmetnjama, a od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, promjena raspoloženja i nesanica. Uslijed pada temperature izraženiji gubosni kod osoba sa ishemijskim bolestima i astmatičara moguće su poteškoće, stoga bi trebali posvetiti pažnju primjerenom odjevanju i reducirati boravak na otvorenom. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci, hvala na pažnji, doviđenja.